prijavu glavnoj državnoj odvjetnici zbog korupcije u slučaju privatizacije i poslovanja brodogradilišta Brodotrogir. Dok svjedočimo svakodnevnom padu životnog standarda te gubljenju egzistencija hrvatskih obitelji, vladajući moćnici nezaustavljivo krše zakone pljačkajući imovinu hrvatskih građana. Slučaj Brodotrogira bi mogao puniti rubriku Vjerovali ili ne. Naime, izvjesni Darko Končar od hrvatske vlade 2013. godine dobio je u vlasništvo Brodotrogir i kako je u ugovoru navedeno, kupovna cijena bila je 1 kuna. A svi dugovi Brodotrogira prešli su na vladu. U ugovoru dalje stoji da kad novi vlasnik isplati tu 1 kunu, u roku od 30 dana dobiva prvu ratu državnih potpora i to u iznosu od 130 milijuna kuna. Sve skupa, hrvatski porezni obveznici su Danku Končaru isplatili 330 milijuna kuna. Cijeli posao je u biti bio pokriće za izvlačenje državnih novaca iz proračuna, a najbolji dokaz tomu je da direktor, izvjesni Mateo Tramontana, koji je i prije upravljao s tim brodogradilištem i doveo ga u ruinu, nastavio biti direktor i u novim vlasničkim okolnostima. Svakomu je jasno da se to protivi ne samo poslovnoj, nego i zdravorazumskoj logici i da je riječ o nečasnim rabotama. Nadalje, država je svih ovih godina imala mogućnost nadzora i raskida ugovora. Ali državne institucije ne služe građanima, već moćnicima. Rezultat tog kriminala i bezakonja su radnici bez plaća već 8 mjeseci, te masovni otkazi. Brodotrogir je u vrijeme preuzimanja od strane Danka Končara imao 1200 zaposlenika, danas ih je manje od 250. Ovako otvorenu korupciju nijedna država Europske unije nema, te ćemo na ovom slučaju pokazati da će pravda pobijediti nepravdu, jer u ovom slučaju nisu prekršeni samo hrvatski zakoni, već i europski. Zato ću svim dopuštenim demokratskim sredstvima prisiliti institucije da ovaj slučaj do kraja rasvijetle, te obeštete i radnike i državni proračun. Taj Danko Končar, Jugo menadžer, je još u komunizmu zbog korupcije ležao u zatvoru, a danas baca na ulicu poštene hrvatske radnike, dok ga istovremeno korumpirani hrvatski mediji prikazuju kao velikog graditelja, kao na trenutnom slučaju projekta u Zagrebu. Korupcija je izvor svih nepravdi u Hrvatskoj. Svi demokratski misleći ljudi u Hrvatskoj moraju se suprotstaviti političkim snagama koje korupciju provode i toleriraju je. Te svi oni koji se pozivaju na domoljublje, a sudjeluju u korupciji ili je toleriraju, nisu nikakvi domoljubi, već protivnici Hrvatske. Svatko razuman je svjestan da kada bi u Hrvatskoj bila vladavina prava, koliko bi viši bio životni standard, gospodarska efikasnost, te opće društveno blagostanje. Mi se jednostavno moramo riješiti te medijsko-političko-pravosudne hobotnice, koja je brojčano mala, ali zatočenicima drži cijelu hrvatsku državu i naciju. I u tome ćemo uspjeti.